maxi skuteri odavno su postali nezaobilazni u svim urbanim sredinama, čak i neovisno o klimatskim uvjetima. Jedan od proizvođača koji se nalaze u samom svjetskom vrhu po prodaji ovih modela je japanska Honda. Novitet ovog proizvođača može se vidjeti i na našim cestama, a krije se iza oznake Forza 300. Riječ je o modelu koji uspješno slijedi koncept modela Forza 250, ali uz povećanje obujma agregata donosi i brojna druga unapređenja kojima je povećan užitak u vožnji po gradu i na otvorenoj cesti. U Hondi su ponovo napravili dopadljiv skuter koji djeluje atraktivno, promatramo li ga s bilo koje strane. Iznad naglašenog prednjeg svjetlosnog sklopa nalazi se diskretno vjetrobransko staklo koje s unutrašnje strane natkriva veliku instrument ploču. Japanci su se odlučili za klasični izgled kod kojeg dominiraju analogni pokazivači uz naravno obavezan manji digitalni zaslon koji prikazuje informacije putnog računala. Tekućinom hlađeni agregat obujma 279 kubičnih centimetara opremljen je Hondinim programiranim ubrizgavanjem goriva i jednom bregastom osovinom s 4 ventila. Inače, ovaj motor potiče iz modela SH300 u odnosu na kojeg je dodatno dorađen kako bi se optimalizirala potrošnja goriva i osigurao bolji odziv na dodavanje gasa u svim režimima rada. Treba napomenuti kako 19 kW snage ovog agregata Forza 300 osigurava odlično ubrzanje i sasvim solidnu maksimalnu brzinu. Potrošnja goriva koja se u prosjeku kreće oko 3,2 litra na 100 km osigurava izvrsnu autonomiju, čak i za veće izlete izvan grada. Naravno, u tom slučaju posebno dolazi do izražaja odlična ergonomija ovog skutera. Sjedalo postavljeno na optimalnih 72 cm od tla, prilagođeno je većini vozača, a iza dobro profiliranog naslona udobno se može smjestiti još jedan putnik. Položaj sjedenja ne umara ni na duljim relacijama, osim ako nije riječ o nešto višem vozaču, kada su i koljena u višem položaju. Ipak, većina vozača ovo sigurno neće osjetiti. Ispod sjedala krije se izdašan prostor u kojeg se mogu spremiti dvije integralne kacige ili razna dodatna prtljaga. Ispod upravljača nalaze se još dva pretinca u koje se također mogu smjestiti razni predmeti. Honda Forza 300 pruža iznimno sigurnu i udobnu vožnju, a dio zasluga pripada klasičnoj prednjoj vilici hoda 89 mm i klasičnom stražnjem ovjesu s dvostrukim amortizerima. Ovjes odlično upija sve neravnine ceste, a konstrukcija skutera napravljena je tako da dodatno smanjuje vibracije agregata. Pohvale idu i na račun kočionog sustava s CBS sustavom. Sprijeda postavljen kočioni disk promjera 256 mm s troklipim kočionim klještima, a straga disk promjera 240 mm s jednim kočionim klještima. Kao opcija nudi se i ABS sustav. Nova Honda Forza pokazala se vrlo poslušnom i upravljivom. Odlično reagira već i na promjenu težišta tijela, pa se manevriranje na uskim gradskim prometnicama obavlja s velikom lakoćom. Ovaj dopadljivi maxi skuter sigurno će pronaći i svoj dio publike.